A nju su uvjeravali da je materijalno ništa, da ona mora raditi na svojoj duhovnosti, da će ona tek tad biti zdrava. Znači da mora ozdraviti na svim levelima. Nova TV nedavno je objavila u emisiji Provjereno šokantnu priču o nadriliječništvu. Vođa nadriliječničke grupe, guru Pavo Šarac, savjetovao je žrtvu da ne trči za novcem već da se odrekne materijalnog i da radi na duhovnosti. Ipak svoje usluge uredno joj je naplaćivao. Pavu Šarca posjetili smo u Tomislavgradu i ostali zatečeni veličinom i izgledom njegove kuće. Ipak je riječ o čovjeku koji prezire sve materijalno. A još više nas je iznenadilo saznanje da je vlasnik i suvlasnik 4 tvrtke vrijedne više od 1.000.000 maraka. Ali isto tako i duga za porez u istoj vrijednosti. Sličan modus operandi nalazimo i kod gurua Semira Osmanagića. No prije toga kliknite subscribe, zvonce i like da probudimo šugavi algoritam. Hvala lipa. Pokazujemo da postoje drugačiji koncepti u životu, ne samo trka za novcem, već da mi sve što radimo, radimo isključivo u interesu čovječanstva. Prezire trku za novcem, a vlasnik je nekoliko tvrtki. Sve što radi, radi isključivo u interesu čovječanstva, a Biancu Childs je prevario za 250.000 eura. Vlasnik je brojnih zemljišta na kojima drži kvazi-arheološki lunapark, obmanjivalište naivnih i bolesnih. Kompletnih 55.000 kvadratnih metara koje sam kupio. Nedavno je uselio u novu kuću te se pohvalio s nekoliko kadrova interijera i eksterijera, a svoje novo imanje nadzire sa čak 12 kamera. Tipično za nadriliječništvo kojem bi i Pavo Šarac mogao pozavidjeti. Naivni i bolesni narod liječi se u tunelima da bi se Semir liječio u privatnoj klinici. Naivni i bolesni narod posjećuje Bosanska brda, takozvane piramide, da bi Semir posjećivao prave piramide diljem svijeta. Naivni i bolesni narod prodaje mu svoju djedovinu i time postaje siromašniji, da bi Semir postao bogatiji. Spomenimo i Semirovu ženu Sabinu koja prodaje ljekovitu vodu i zrak, a guta kolu i cigarete. Dakle, tipično za nadriliječništvo, ništa nije onako kako se prezentira. Ne samo da tuneli nekadašnji rudnici nisu ljekoviti, već su opasni i imaju za cilj bogaćenje pojedinca na štetu naivnih i bolesnih. Nakon ovog videa nemojte reći kako niste znali. Mi nikad nismo rekli da se bavimo liječenjem. Mi nikad nismo rekli da se bavimo liječenjem. Mi u Visokom imamo 2 lijeka za koronu. Mi nikad nismo rekli da se bavimo liječenjem. Najuvjerljiviji primjer su naši tuneli Ravne, gdje smo kroz 15 godina posmatranja, kroz naše svjedočanstva koje često snimamo, dokazuje ne samo da ljudi liječe kod nas gripu, da liječe prehladu, da liječe infekcije, da liječe sinusne upale. Mi nikad nismo rekli da se bavimo liječenjem. Za piramidu sam čula kad sam ukucala na internet liječenje u piramidama i tu sam otkrila tunel Ravne. Dobro, kakav ste problem imali, šta ste? Imam veliki tumor u stomaku. Hvala, najljepše, šta biste drugim ljudima preporučili? Apsolutno da dolaze ovdje na liječenje. Mi nikad nismo rekli da se bavimo liječenjem.